Dobar dan. Kao što ste vidjeli, Samostalna demokratska srpska stranka je predala liste za, odnosno kandidatkinje i kandidate i njihove zamjenike za 12. izbornu jedinicu. Imamo dvije kandidatkinje, jednog kandidata i imamo trojicu zamjenika. I Samostalna demokratska srpska stranka učinit će sve da na ovim izborima ne samo ponovi rezultat od prije 4 godine i ima 3 zastupnika u Saboru, nego da ima i znatno veći broj glasova nego što je imao prije 4 godine. I uzdamo se da ćemo u naredne 4 godine raditi u boljoj političkoj atmosferi i u zemlji i u Saboru. Za zastupnike nacionalnih manjina, naročito za zastupnike srpske nacionalne manjine, to je iznimno važno kako bi u tolerantnoj ili što je moguće tolerantnoj atmosferi, sa što je moguće manje govora koji su ili na rubu govora mržnje ili širenja predrasuda i stigmatiziranja pripadnika nacionalnih manjina i njihovih predstavnika mogli raditi, kako bi sa što je moguće manje pritisaka u donošenju vlastitih odluka mogli sudjelovati u donošenju tih odluka i u izjašnjavanju i deklariranju svojih stavova u javnosti. To je za nas iznimno važno, jer u protekle 4 godine to nije bilo tako. To je ono što bismo mi htjeli reći kao prvo, a kao drugo, bit ćemo iznimno posvećeni potrebama srpske zajednice u sredinama u kojima oni žive, od ruralnih do urbanih, i bit ćemo iznimno posvećeni tome da hrvatsko društvo bude društvo koje će širiti prostor slobode i koje će širiti pozitivnu energiju, pozitivne poruke i pozitivne vrijednosti. I za nas, kao manjinsku stranku, ta dva cilja će biti od presudne važnosti u političkom djelovanju u naredne 4 godine. O pitanju suradnje ćemo odlučivati ne tokom predizborne kampanje, niti tokom izborne kampanje, nego ćemo odlučivati kad završe izbor. Svaka izgovorena riječ danas može, posebno kad je u pitanju SDSS, postati sastavni dio nečije predizborne kampanje. Nama to ne treba. Mi nismo tu da bismo sudjelovali u bilo čijoj, bilo pozitivnoj, bilo negativnoj, a u pravilu bi se radilo o negativnoj kampanji, jer mi ćemo voditi isključivo pozitivnu kampanju. Boris. Tako da na to pitanje će u prvom redu odgovoriti većina hrvatskih birača. Na to pitanje vam neće odgovoriti SDSS i ne vjerujem da će odgovoriti i drugi zastupnici nacionalnih manjina. Mi ćemo... Gospodin Kurijanin je rekao da će poslije izbore s ovim s kojim ima bolju suradnju, a da je zadovoljan sa suradnjom sa HDZ-om. Ono što ovoga trenutka samo mogu reći da
onaj tko stvara pozitivnu atmosferu u društvu, onaj ko ne vodi negativnu kampanju ni prema nama, ni prema drugim političkim akterima, sasvim sigurno da je bliži logici našeg političkog djelovanja nego li oni koji svoju kampanju temelje na širenju mržnje prema SDSS-u ili širenju mržnje prema predstavnicima Srba ili Srbima općenito. To znači HDZ vam je bliži? Molim? HDZ vam je bliži, to hoćete reći? To nisam rekao. Pitam se, je li vam onda HDZ bliži? To nisam rekao. Ne stavljajte mi u usta nešto što nisam rekao, molim vas. To je bilo pitanje, ali ne. A to je moj odgovor. Jeste zadovoljni vi sa HDZ-om kad govorimo o širenju netrpeljivosti prema srpskoj nacionalnoj manjini? Nedavno smo imali ono izjavu zastupnika o samostalnom Male Brače, vi na to uopće niste reagirali? Nisam, što smo imali? Imali smo izjavu u saborskoj raspravi gdje zastupnik HDZ-a spominjao samostan Male Brače, Složno Brače, Dubrovački samostan, zato o čemu govorim. I niste na to nikako reagirali? Ne, nismo reagirali, ne reagiramo na sve, ne stižemo reagirati na sve. Ne reagiramo niti na penabilne sve izjave. Ne reagiramo, nije bio vaš partner, HDZ, ne reagiramo niti na sve izjave predsjednika Republike. Ne reagiramo ni na sve izjave niti pojedinih zastupnika ili zastupnica SDP-a. Ne reagiramo niti na neke druge koje možda vi favorizirate, pa onda ne vidite šta govorim. Ja nikom ne favoriziram. Ne bi. Ali, rekao sam vam, mi u kampanji nećemo sudjelovati. Ni na pitanja koja prepoznajemo kao uvlačenje u kampanju drugih stranaka također nećemo sudjelovati. Odluke o tome s kim ćemo koalirati donositi nakon izbora. Kada vidimo kakav je raspored glasova i kakva je volja većine hrvatskih birača i kakvi su programi i ljudi koji predstavljaju tu volju. Ako to bude u skladu sa našim razumijevanjem stvari, mi ćemo surađivati. Ako ne, nećemo.